Nova tema u demokraciji, policija i vojska i doktori i obavještajne službe ne smiju namjerno utjecati na ničiji život bez naloga. U demokratskom sustavu ni policija, ni vojska, ni doktori, ni obavještajne službe ne smiju nikad utjecati na živote civila bez naloga. Jer ne smije vojska i policija i doktori i obavještajci uporno voditi ropstvo nad civilnim stanovništvom bez naloga i bez ništa. Znači, bez naloga ste svi krivi, sve što 13 godina radite bez naloga i policija i vojska i doktori i obavještajci, svi ste krivi. Jer već 13 godina maltretirate mene, osobu Andriju Farkaš, što živi u Poreču, u ulici Vladimira Gortana. Znači, svi ste krivi što bez naloga nešto uporno izvodite utjecanje na tuđe živote već 13 godina.